Doggy, Doggy. Inače, ovo nije iscenirano, hoćeš pozvat naše likove, Mickey i Minnie Mouse, dođite nam bliže, oni će nam danas otvoriti klizalište, nadamo se da će biti puno pjesme za otvaranje, ali kažem, tokom cijelog 12. mjeseca možete navratiti na klizalište, s vama će biti čarobni animator i njihova ekipa, hoćemo dalje? Neće više ispitati toliko... Ne mogu se dignuti. Aj sidi ti, ništa, ovo su nam Mickey i Minnie, dođite danas na otvaranje ovaj klizališta. Toliko iz Splita lijep pozdrav. Dok sam...